Dobar dan svima, dobrodošli u novu scenu i u novi video. Današnja tema to su točke u tražilu i svjetlomjer na fotoaparatu. Kad pogledate kroz tražilo fotoaparata primijetit ćete da se tu nalaze nekakve točke, odnosno nekakve kockice. Te točke, odnosno kockice, imaju dvostruku ulogu. To je pomoć pri fokusiranju i pomoć pri mjerenju svjetla. Mogu biti grupirane više u nizu, a može biti samo jedna točkica. Mi sami u potpunosti biramo da li želimo jednu točku ili grupu točaka. Naravno, zavisi o motivu i o temi snimanja. Kako ovaj sustav točaka radi, odnosno kako funkcionira? Razlikujemo takozvani cross type i standard sustav. Cross type sustav je novi i omogućava istovremeno praćenje u dvije osi. Standard sustav je nešto stariji i omogućava praćenje samo u jednoj od osi. Naravno, odmah prilikom kupovine novog fotoaparata obratite pažnju koliki broj točaka se nalazi u cross type-u. U prijevodu, više točaka u cross type-u znači vam točnije, brže i preciznije fokusiranje. Kako se služiti ovim sustavom točaka pri fokusiranju? Kad fokusiramo, možemo fokusiranje raditi u jednoj točci, a možemo raditi u više točaka. Nadalje, fokusiranje je moguće zaključati, a isto tako moguće je i pratiti subjekt snimanja. Kada koristimo AFS, odnosno sustav zaključavanja, a kada koristimo AFC, odnosno sustav praćenja. AFS sustav u pravilu koristimo kada nam se subjekt ne miče. AFC sustav koristimo za sve pokretne subjekte. Idemo odmah ovdje sa dva primjera iz prakse, čisto da vidite kada se koji sustav koristi. Često korištena metoda AFS, odnosno metode zaključavanja fokusa, je takozvani Focus and Recompose, odnosno fokusiraj i kadriraj. Kako se ova metoda koristi? Vrlo je jednostavno. Pritiskom okidača fotoaparata do pola zaključavamo fokus u željenoj točci. Najčešće je to srednja, odnosno centralna točka. Nakon toga jednostavno kadriramo kadar onako kako mi želimo. I nakon toga pritiskom okidača do kraja okidamo i dobijamo željenu fotografiju. Alternativno možemo napraviti sljedeće. Željenu točku prebacimo gdje želimo unutar kadra. Pritiskom okidača do pola zaključavamo fokus, a naš kadar je već unaprijed određen. I naravno okidamo i dobijamo željenu fotografiju. Kod moda praćenja, odnosno AFC moda, pritiskom okidača do pola fotoaparat, odnosno fokusni sustav, će kontinuirano pratiti i fokusirati na odabranu točku ili na grupi točaka. Naravno, okidanjem okidača do kraja mi fotografiramo i dobijamo željeni kadar, odnosno željenu fotografiju. Važno je napomenuti, ne postoji univerzalna metoda. Služimo se sa metodom fokusa, odnosno modovima koji nam odgovaraju za određenu temu i za uvjete rada. Postoji takozvani prioritetni modovi fokusa. To su takozvani Focus Priority i Release Priority. I jedan i drugi imaju svoju primjenu. Kako rade? Focus Priority. Okidanje je omogućeno samo onda kada je isfokusiran subjekt. Kod Release Priority-a, bez obzira fokusiran subjekt ili ne, okidanje je moguće. I jedan i drugi mod imaju svoju primjenu. U prethodnim videima već sam spomenuo kako radi digitalni fotoaparat. Svjetlo prolazi kroz objektiv, kroz zatvarač i dolazi do senzora. Ali da bi odredili korektnu ekspoziciju, mi se moramo poslužiti svjetlomjerom. Svjetlomjer čita informaciju iz točaka u tražilu. Radi metodom TTL, odnosno Through the Lens. Svjetlomjer mjeri reflektirano svjetlo za razliku od ručnih svjetlomjera koji mjere takozvano upadno svjetlo koje nam ulazi u kadar, odnosno u scenu. Tri su osnovna moda rada svjetlomjera. To je takozvano matrix mjerenje, center weighted, odnosno centralno mjerenje, spot, odnosno točkasto mjerenje. Kako radi matrix mjerenje?
Matrix mjerenje uzima prosjek cijele scene iz više točaka u tražilu. Center weighted, prilično slično, međutim naglasak se daje na centar kadra, dok spot, odnosno točkasto mjerenje, daje vam mjerenje točno u određenoj točci u tražilu. Postoji još nekoliko modova rada, međutim ova su 3 osnovna i svi ostali modovi nastali su kao nekakve izvedenice ova 3 osnovna moda. Idemo sad na nekoliko primjera iz prakse da vidimo kako svjetlomjer funkcionira. Sad je dobar trenutak i da vam spomenem nešto što se zove siva karta. Siva karta, što je ona i čemu ona služi? Siva karta daje nam najtočnije reflektirano mjerenje svjetla, a koristi se na sljedeći način. 2/3 sive karte okrenemo prema izvoru svjetla, dok 1/3 sive karte držimo usmjereno prema svjetlomjeru, odnosno prema fotoaparatu. I onda sa te 1/3 uzimamo očitavanje svjetla. Zašto nije recimo plava karta ili crvena? Siva karta daje nam potpuno jednak koeficijent refleksije svih boja u spektru i prema tome daje najtočnije očitavanje svjetla. Osim reflektiranog mjerenja svjetla, postoji i upadno mjerenje svjetla ručnim svjetlomjerom. To se mjerenje smatra najtočnije i najpreciznije. Za upadno mjerenje koristimo se ručnim svjetlomjerom. Pa evo odmah jedan jednostavan primjer kako se koristi ručni svjetlomjer. Nadam se da ste naučili nešto novo iz svijeta fotografije i naravno please click like and subscribe, a mi se vidimo sljedeći put. Dobro svitlo!